Pa evo, danas sam se pridružio akciji zelenih i plavih seseta i drago mi je da postoji takva akcija čišćenja po cijelom gradu. Jučer smo čistili na Črnomercu, danas u Sesvetama. I hoćemo, kao prvo, naša odgovornost da stvorimo sustav koji će pomoći građanima da lakše i ekološki svjesnije i odgovornije se ponašaju. Međutim, isto tako želimo reći da smo spremni zasukati rukave i da svi trebamo kao građani zasukati rukave nekad i vjerujemo da će nam građani biti partneri da ovaj grad bude konačno čišći, zeleniji i održiviji grad. Mnogi se ljudi pitaju zašto se ne postavljaju kamere koje bi možda mogli spriječiti ovakve rabote. Pa to je ideja i to se više i više radi po cijelom, ne po gradu, nego po tim, ajmo reći, ilegalnim odlagalištima otpada koji se nalaze na jednom prstenu grada. Potrebna je bolja koordinacija sa policijom. Uspjeli smo evo prije mjesec dana uhvatiti par poduzeća koje to zapravo ilegalno rade i zarađuju veliki novac. Znači tu ne govorimo samo o nekim nesavjesnim građanima, govorimo o jednom ilegalnom biznisu koji cvjeta, nažalost, u gradu Zagrebu. Ali s druge strane isto tako trebamo promijeniti zakonsku regulativu i puno više pojačati kazne jer su trenutno kazne smiješne za takve rabote. Šta je najzanimljivije što ste našli do sada? Pa jedno 50 mrtvih ljudi. A, dobro. Da, mislim da je u te dvije riječi puno toga rečeno. Pa. I možda ovo drugo. Ona plava kanta na lijevo. Na lijevo plava kanta. Primite krivače da vidimo koliko je. Krivačiću, imaš li šta reći pa išu? A? Evo. Pa to su vrši.